Tekovine antifašizma su nešto na čemu počiva i današnja moderna Europa, ali svakako i suvremena Hrvatska. I na današnji dan, kada se prisjećamo trenutka kada su u principu Hrvati bili među prvima na pravoj strani povijesti, odajemo počest onima koji su, dakle, hrabro se borili upravo na toj svjetloj strani povijesti i izvojevali ono što danas uživamo u modernom društvu, kako u Hrvatskoj, tako i. To je dan koji je Hrvatsku svrstao u krug zemalja zapadne Europe koja cijeni ljudske slobode, ljudska prava. To je dan koji ne možemo zaboraviti, to je dan koji je osnova i današnje neovisne i slobodne Hrvatske. Tekovine antifašističke borbe su u preambuli Hrvatskog ustava i to je osnova naše civilizacije i naše kulture. Rano ujutro na ovaj dan, 1941. godine, radnici sisačke rafinerije PIXSELL čuli vijest da je Njemačka napala Sovjetski savez. Odmah su oni obavijestili članovi okružnog komiteta komunističke partije u Sisku i pokrenuli oružanu borbu, formirali oružani sisački partizanski odred. Sada, šta je ovdje bitno? Komandant odreda Vasilija Gačeše je rekao: ovaj odred Hrvata moramo čuvati. On je zalog bratstva hrvatskog i srpskog naroda. Ovo je bila temeljna poruka i njihova zakletva. U Drugom svjetskom ratu Slavonija je imala 11 brigada, 11 partizanskih odreda, 6 vojnih područja i druge jedinice i ustanova. U aktivnoj borbi pod vrlo teškim prilikama opočela je i Osječka partizanska grupa 1941. Ta multinacionalna i multietnička grupa je svoje mlade živote dale na biblijske principe bratstva, jedinstva i ljubav prema drugima, da će Bog njihove žrtve dati slobodu svim narodima u našoj Hrvatskoj. Pozdravljam okupljeni danas ovdje u povodu Dana antifašističke borbe i Dana ustanka Republike Hrvatske. U ovom programu uložit ćemo vijence na spomen obilježje.